Danas su vjernici diljem svijeta pohodili svečanu misu. Blagdan je Isusovog rođenja koje se dogodilo u Betlehemu, gradu koji je početak svega. Evanđelje po Luki govori o važnosti mjesta rođenja Isusovog. A tajna zašto je baš Betlehem izabran kao malo to mjesto da se u njemu rodi veliki Bog, jest upravo u njegovu imenu. Betlehem znači kuća kruha. Kako Evanđelje kaže, Betlehem je grad koji je imao najbolji kruh. Zato je bio najbolji odabir za rođenje Sina Božjega, jer kruh je kao i danas značio život. Vi kada mijesite kruh, iako je to danas najčešće i najjednostavnije, ode se u trgovinu i pekaru i kupi se kruh gotov. Rijetki su oni koji još svojim rukama, vlastitim rukama, da zaprljaju ruke onako kako treba, pa da zamije se pravi kruh. Takvi su rijetki. Tako je sve moralo biti kako treba za rođenje Isusa. Ističe, svaki detalj je bio bitan, baš kao i sastojci za kruh. Tražit ćemo najbolje brašno. Tražit ćemo najkvalitetnije arome, pogotovo za kolače. I zato je vjerojatno Betlehem bio poznat. Iako mali gradić, ali je bio poznat po najsavršenijem kruhu, sa najljepšim okusom, najljepšom aromom. Istaknuo je kako samo tada sve može biti istinski dobro napravljeno. A tu je još ušao i sastojak Božje očeve volje, Kristova božanstva i milost Duha Svetoga. I zato je Isus najsavršeniji kruh koji je postojao i koji postoji i koji će postojati. Stoga s pravom kaže Psalam 34. I s pravom kaže Psalam 34. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Isus, dok je boravio na zemlji, sam za sebe je rekao: ja sam kruh života. Tko bude jeo od ovoga kruha, neće nikada ogladnjeti. Naglasio je kako su ponekad najbitnije stvari oko nas zapravo najobičnije i svakodnevne. Ali Bog je htio upravo da ta najobičnija stvar, najsvakodnevnija, postane dostupan svima. Svi oni koji su dočekali rođenje svojeg djeteta razumiju sreću i radost ovog dana. Ističe kako oni najbolje razumiju savršenstvo novorođenog djeteta i osjećaj blagoslovljenosti. Vjerujem da se sjećate onoga osjećaja kada ste u naručje primili svoje dijete, kada je vaše dijete ugledalo dan života ovdje na zemlji, kada je progledalo i ugledalo svjetlost. Koliki i kakvi su sve osjećaji vas preplavili? Ovaj obiteljski blagdan u svima budi osjećaje veselja, ljubavi i mira. Božićni duh je ušao u mnoga srca, a na obiteljskim stolovima će se zasigurno naći kruh kao simbol života i zajedništva, te tako upotpuniti ovaj blagdanski ugođaj svih vjernika koji slave blagdan Isusovog rođenja.